HDZ-ov Gordan Jandroković novi je šef Sabora sa 76 glasova za i 13 protiv. Odmah zaključio sjednicu zamolivši kolege za časno ponašanje na predstojećim lokalnim izborima. Trenutno se u Đakovu izvode radovi vrijedni 100 milijuna kuna. Uskoro kreće i projekt aglomeracije vrijedan 200 milijuna kuna, podsjetili gradski oci povodom obilježavanja Dana grada Đakova. U Svinjarevcima, seoskoj prijestolnici Vukovarsko-srijemske županije, polaganjem vijenaca i svečanom sjednicom općinskog vijeća obilježen Dan općine Bogdanovci. U Slatini se, zahvaljujući silažnom kukuruzu od prošle godine, proizvodi električna i toplinska energija, danas bioplinska postrojenja ruskih investitora i službeno otvorena. U Vukovaru potpisana povelja o suradnji između koordinacije udruga proisteklih iz Domovinskog rata grada Vukovara i koordinacije udruga grada Sinja. Prigodnim svečanim programom obilježena 250. Obljetnica kontinuirane opstojnosti Nuštarske osnovne škole, koja od 1970. godine nosi slavno ime Zrinskih. Poštovani gledatelji, dobro vam večer u Dnevniku. HDZ-ov Gordan Jandroković novi je šef Sabora. Izabran je sa 76 glasova za i 13 protiv. Stvoreni su uvjeti za kontinuitet rada ove institucije koja je uvijek bila središte legitimiteta. Ovo je prvi korak i očekujem da će po okončanju lokalnih izbora premijer u skladu s Ustavom i zakonom predložiti i nove ministre, čime će se ispuniti uvjeti za nastavak rada na ispunjenju ciljeva Republike Hrvatske, poručio je Jandroković nakon što je izabran za predsjednika Sabora te je zahvalio na povjerenju. Pozvao je saborske zastupnike na odgovornost i izbjegavanje govora mržnje. U ime SDP-a čestitao mu je Arsen Bauk, premda SDP nije sudjelovao u glasovanju. Jandroković je zaključio sjednicu Sabora, zamolivši kolege za časno ponašanje na predstojećim lokalnim izborima. U Vukovaru je predano više od 12.000 potpisa za kandidata za župana Božu Galića i kandidacijsku listu koalicije HDZ-a, HSS-a, HSU-a, BUZ-a i HKS-a za županijsku skupštinu. Više od 12.000 građana Vukovarsko-srijemske županije dalo je potporu kandidatu za župana Boži Galiću i kandidatima za zamjenika župana Damiru Barni i Josipu Dabri. Županijski odbor Hrvatske demokratske zajednice Vukovarsko-srijemske županije zajedno s koalicijskim partnerima predao je i kandidacijsku listu za županijsku skupštinu. Predali smo liste za kandidata za župana i zamjenike župana i kandidacijsku listu za skupštinu pobjedničku i sigurno smo pobjedili snažno i veliko. Đakovo obilježava svoj dan. Program obilježavanja Dana grada počeo je danas svečanom akademijom na kojoj su uručena priznanja zaslužnim pojedincima i kolektivima koji su svojim radom zadužili grad u kojemu žive. Grad u kojem je stanje puno bolje nego prošle godine, u kojoj su započete mnoge velike investicije, naglasili su ovom prilikom predstavnici gradskih vlasti. U godini iza nas izgled Đakova se bitno promijenio. Provedene su mnoge investicije, a one najveće privode se kraju. Teda je u tijeku izvođenje radova na oko 100 milijuna kuna investicija u gradu Đakovu i da nas očekuje jedan veliki europski projekt izgradnje kanalizacije i prečistača, projekt aglomeracije gdje je ukupna vrijednost investicije oko 200 milijuna kuna. Uz to, pri kraju su radovi na velikoj rekonstrukciji Strossmayerova trga, a u pripremi su projekti izgradnje zatvorenog bazena, nove srednje škole. Projekte će i dalje graditi na dobro postavljenim temeljima, istaknuli su predstavnici gradskih vlasti na svečanoj akademiji grada. Grad Đakovo imao protekle godine rekordno izvršenje gradskog proračuna sa 60 milijuna kuna i da je grad Đakovo poslovao u suficitu. Ono posebice što želim istaknuti da je grad Đakovo grad sa najmanje nezaposlenih u Slavoniji i Baranji
i da definitivno i taj broj nezaposlenih koji se sada kreće negdje oko 1800 građana. Mislim da ovdje u Đakovu su naznake razvoja, ne samo dakle u svim segmentima društvenog života, nego mislim da je svjetlo se pojavilo i vezano za poljoprivredu, prerađivačku industriju i gospodarstvo. No, niti Đakovo nije izbjeglo sudbinu odlaska mladih. Ali zajedničkim naporima nadam se da ćemo u narednom periodu uz pomoć prvenstveno državne vlasti da će se ti trendovi morati preokrenuti. A onima koji su se u proteklih 365 dana trudili život u svom gradu učiniti još boljim, ovom prilikom su zato i uručena priznanja. Među zaslužnim pojedincima i kolektivima našla se i novinarka Marija Maja Muškić, kojoj je pripalo priznanje za doprinos u kulturi. Jako sam sretna i zahvalna, jer Đakov je grad u kojem ja živim, kojeg volim svim srcem. I evo, drago mi je da neko prepoznao moju ljubav prema njemu. Vole ga i mnogi drugi građani. Temu za 778. rođendan žele samo najbolje. Sve što se može poručiti za u budućnosti da bude još bolje nego sad. A znači šta više mjesta da mladima obezbede i ostalo drugo standardno. Ljubav, sreća, veselje. Pa da bude još bolji, ljepši, uređuje se i u njemu je ugodno živjeti. Svečano je bilo i u općini Bogdanovci, koja je obilježila svoj dan. Sela Bogdanovci, Petrovci i Svinjarevci čine ovu općinu u kojoj prema zadnjem popisu stanovništva stanuje 2000 ljudi. S malim proračunom od tek 3,5 milijuna kuna radi se koliko se može. Neki od važnijih projekata su izgradnja kanalizacijske i vodovodne mreže u Bogdanovcima te izgradnja dječjeg vrtića u Petrovcima. Svinjarevci kao seoska prijestolnica nisu slučajno odabrani za obilježavanje ovoga dana. Općina Bogdanovci površinom i brojem stanovnika jedna je od manjih općina najistočnije županije. Proračun je izvorni oko 3,5 milijuna kuna. Stanovnika općine Bogdanovci ima nešto ispod 2000 po zadnjem popisu. Po zadnjim ovim trendovima, kao što se znate, mladi polako odlaze, iseljavaju se, nažalost. Ovoga, opet je nešto manje stanovnika. Ja sad računam da općina Bogdanovci ima oko 1700 stanovnika. Sa 3,5 milijuna kuna radi se koliko se može, s tim da se dodatna sredstva osiguravaju iz europskih fondova, rekao je načelnik općine na svečanoj sjednici povodom proslave Dana općine, upriličenoj u Svinjarevcima, inače seoskoj prijestolnici Vukovarsko-srijemske županije. Naravno da su u Bogdanovcima već ovog godina i pol dana izvodi se kanalizacija i vodovod. Ovdje u Svinjarevci smo uredili nekoliko kapitalnih objekata kao što su stara škola, vatrogasni dom, lovački dom i puno toga. Petrovci će dobiti i vrtića, Bogdanovci uz parkirališta, nove radove u središtu sela. Općina Bogdanovci radi dobro. Kad gledamo koliko je proračun 3,5 milijuna kuna i kad gledamo koliko objekata je napravljeno, puno više od toga, onda znamo da je aktivnosti koje jesu, su izuzetno dobre. Suradnja županije je dobra, a mene veseli što imaju puno projekata u svim mjestima pripremljeni za europske fondove. Ovo je bio jedan od povijesnih trenutaka u ovoj općini. Bogdanovci su dobili prvu općinu Prijatelj. Potpisana je povelja prijateljstva između općine Bogdanovci i Lišane Ostrovičke, male općine iz Zadarske županije. Jedne i druge vežu tragedije iz Domovinskog rata. S općinom Bogdanovcima smo spojili prošle godine na Vinkovičke jesime, kad je KUD iz Bogdanovaca ugostio KUD Svete Nikola Tavilić iz Lišana Ostrovički. Za ovogodišnje obilježavanje Dana općine namjerno je odabrana seoska prijestolnica Svinjarevci, jer upravo se to malo selo od gotovo 200 stanovnika želi oživjeti u smislu pokretanja društvenih, kulturnih, sportskih i gospodarskih aktivnosti, kojima se želi pokazati i dokazati da hrvatsko selo ima dovoljno snage i bogatstva, ali i razloga za život na selu. I još jednom sretan dan općine svim stanovnicima općine Bogdanovci. Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća prisjetilo se i onih koji su dali svoje živote u Domovinskom ratu. Osim svečane sjednice, u Svinjarevcima je održano i predavanje na temu uzgoja autohtone crne slavonske svinje na kojoj su sudjelovali potencijalni uzgajivači, ali i oni koji se već bave uzgojem fajferice. Predavanje organizira Upravni odjel za poljoprivredu, šumarstvo i ruralni razvoj Vukovarsko-srijemske županije, a vezano je za projekt Lena koji za cilj ima poticanje uzgoja fajferice.
Za autohtonu crnu slavonsku svinju mjesta ima i u zaštićenim područjima koja nose oznaku Natura 2000, što znači da bi se crna slavonska svinja bez problema mogla uzgajati u spačvanskom bazenu, napominje struka, bez da uništava okoliš. Županija Vukovarsko-srijemska provodi projekt Lena, kojega je krajem prošle godine prihvatila Europska komisija. Lena bi vam značila lokalno gospodarstvo i očuvanje prirode u Podunavlju. Znači, projekt je počeo 1.1.2017. i traje do 36.6.2019. Županija sudjeluje na projektu sa još 13 partnera iz 8 zemalja Podunavlja kao program međunarodne suradnje Dunavske regije. Tu imamo raznih aktivnosti od formiranja farme crne slavonske svinje do besplatnih edukacija za trenutne i potencijalne uzgajivače, te će se na kraju izraditi studijska analiza za održivi razvoj crne slavonske svinje. S obzirom da naša županija pripada radnoj zajednici Podunavskih regija, imali smo priliku u okviru jednog projekta koji je raspisali Dunavske zemlje u okviru Dunavske strategije kandidirati nešto što će biti zanimljivo, da je gospodarski vrijedno, a da okolišno interesantno. Županija Vukovarsko-srijemska pogodno je područje za uzgoj crne slavonske svinje, koja se čini se nakon zaborava na ova područja vraća na velika vrata. Odrednica uzgoja ove svinje su proizvodnja tovljenika visoke kakvoće mišićnog i masnog tkiva kao odlične sirovine za preradu u tradicionalne proizvode s dodanom vrijednošću. Ja trenutno sada imam 15 crnih hrmača, imam 50 tovljenika od nekih 50 do 140 kg koji su sada trenutno te težine. Došao sam čuti malo da ima kakvih novosti, a isto tako i podržati nove mlade uzgajivače, znači ljudi koji sada kreću u novi koji su u uzgoju crne slavonske svinje. Inače, u županiji Vukovarsko-srijemskoj postoji 400 krmača i 20 nerasta crne svinje. Poručeno je na predstavljanju projekta uzgajivačima i potencijalnim uzgajivačima fajferice u Svinjarevcima, seoskoj prijestolnici najistočnije županije. Moram priznati, član sam udruge uzgajivača crne slavonske svinje. Mi sve češće imamo uzgojene ponude izvana, ali nemamo količine. Dakle, ne možete vi odlučiti se, idem ka Njemačkoj sa 60 svinja. Vi morate imati godišnji ugovor, onda je to na tisuće, onda mi nismo spremni, ali evo sad se organiziramo i mislim da će i ovaj čin ovdje pokazati da smo na pravom putu. Na kraju kraju pozvali smo i sve proizvođače crne slavonske svinje. Inače, projekt Lena je međunarodni projekt u koji je uključeno 9 zemalja Podunavske regije, od Hrvatske, Austrije, Njemačke, Slovenije, Mađarske, Srbije, Ukrajine, Rumunjske i Bugarske. Županija je za provedbu ovoga projekta na raspolaganje dobila gotovo 2 milijuna kuna. Pokušam dokazati da ima svinja mjesto u smislu uzgoja, da neće biti okološki incidentna, a u zadnje vrijeme postižu dobre cijene, pa evo, zašto ne bi time poigrali. Plan je u ovome projektu povezivanje hrvatskih uzgajivača fajferice sa zapadnom Europom, kao i povezivanje sa partnerima iz Srbije, a sve kako bi ovdašnji proizvođači crne svinje imali osiguranu sirovinu soje. A kako bi se rezultati projekta održali u budućnosti, plan je osnovati proizvođačku organizaciju uzgajivača crne slavonske svinje fajferice na području Vukovarsko-srijemske županije s ciljem uzgoja svinja i proizvodnje tradicionalnih proizvoda. Biomasa zauzima sve više mjesta u proizvodnji energije u Hrvatskoj. U Slatini se, zahvaljujući silažnom kukuruzu, od prošle godine proizvodi električna i toplinska energija, a danas su bioplinska postrojenja ruskih investitora i službeno otvorena. I nije im to jedini projekt u Slatini. Počinju gradnju još jedne bioelektrane koja bi trebala biti završena do kraja ove godine. Bioelektrana u slatinskoj poduzetničkoj zoni Kućanica proizvodi 2 megavata električne energije. Pogonsko gorivo je silažni kukuruz. Ruski investitori u ovo su ekonomski učinkovito postrojenje uložili 53 milijuna kuna, a uz električnu ovdje proizvedu i 2 megavata toplinske energije. Pošto mi imamo dovoljno toplinske energije, počnem sa izgradnjom sušari za žitaricu, uljaricu, koje će trošiti ukupno 2,5 megavata toplinske energije. Znači, može sušiti do 30 tona na sat različitih kukuruzno zrno i znači, svašta. Uz 5 radnih mjesta u pogonima bioelektrane osigurali su ovim projektom i siguran posao za 100 kooperanata. Za uzgoj kukuruzne silaže svima osiguravaju repromaterijal, a isplata je, ističu kooperanti, sigurna. Trenutno je to, napominju, najisplativija ratarska kultura.
Ima se di prodati proizvod i najvažnije je da je pravovremena isplata. Ne moramo čekati novce 90 dana pa se natezati sa tužbama, pa ne znam koje kakvim načinima isplate i mogućnostima naplaćivanja i kompenzacije u konačnici, kako većina suradnje završava u današnje vrijeme. Evo, za sad je to sve korektno i fair, u roku 60 dana i prije se čak isplaćuje i to je to, nema šta. Blizu su nam, nemamo troškove dodatnog prevoza i tako da eto. Na hektaru silažnog kukuruza može se, kaže, zaraditi gotovo dvostruko više nego od suhog kukuruznog zrna. Dokaz je to da poljoprivredna proizvodnja može biti itekako isplativa. Nemam ništa protiv obnovljivih izvora energije kad govorimo o vjetru ili suncu, i oni su dobro došli, ali biomasa daje puno veću broj zaposlenih i puno veću iskoristivost, pogotovo u segmentu iz kojeg ja dolazim, a to je segment poljoprivrede. Dug je put bio od projektne ideje do realizacija projekta, jer prije 10 godina, kada je iz Slatine krenula inicijativa za gradnju bioelektrane, niti jedan pravilnik im nije išao na ruku. Pionirskim koracima hrabro su krenuli u mijenjanje administracije, a dolazak ruskih investitora prije 2 godine omogućio je brzu završnicu projekta. Oni pak ističu da im je državna administracija uvijek bila na usluzi, pa je elektrana izgrađena za godinu dana. Surađujem vrlo dobro, znači vrlo, vrlo dobro, direktno nazovim i onako u komunikaciji. Što nam u principu dalo mogućnost da dobijemo uporabnu dozvolu za mjesec dana. Nije, vrlo, vrlo kratko vrijeme. Jedan je to od razloga zbog kojeg su u Slatini odlučili izgraditi još jednu bioelektranu. Na ovome će mjestu graditi postrojenje koje će proizvoditi 1 megawatt električne energije i bit će im to 6. bioelektrana u Hrvatskoj. Pogonsko gorivo i ovdje će biti silažni kukuruz, za što će im trebati još 50 kooperanata, a u pogonu će zaposliti 3 radnika. I tu za energetska postrojenja u Slatini nije kraj. Najavljen je početak radova u Trnovači, jedno postrojenje, kogeneracija, ali na šumsku biomasu. Vlasnici su već ugovorili i radove sa Đurom Đakovićom. Dakle, ono što mi je posebno drago, bit će isporučena i domaća oprema u drugu energanu na poduzetničkoj zoni Trnovača. Uništeno gospodarstvo Slatine vapi za razvojem poduzetništva. Ovakvi su projekti, čini se, dokaz da poljoprivredna proizvodnja u suradnji s ekonomski učinkovitim projektima može biti pokretač razvoja. U Domu hrvatskih branitelja u Vukovaru potpisana je povelja o suradnji između koordinacije udruga proisteklih iz Domovinskog rata grada Vukovara i koordinacije udruga proisteklih iz Domovinskog rata grada Sinja. Povelju su potpisali predsjednik Vukovarske koordinacije Franjo Šoljić i predsjednik HVIDRA Sinj Dražen Pavlović. Nazočan svečanosti bio je i pomoćnik ministra branitelja Stjepan Sučić. Istaknuo je ovom prigodom kako je Ministarstvo branitelja u novom postavu od prije godinu dana dramatično promijenilo svoju viziju i pristup prema braniteljskoj populaciji, te se branitelji više ne vide u šatorima nego su partneri ministarstvu. Naglašeno je i kako je povod potpisivanju povelje svečana sinjska alka koja će se sutra trčati u Vukovaru u čast hrvatskim braniteljima Vukovara i cijele Hrvatske. Bez zajedništva nema iskoraka prema naprijed. Zato je ovo jedan od načina na koji se može i na nižim razinama kvalitetno raditi, kvalitetno surađivati, prepoznavati različitost u programima, a opet težiti svi ka istom cilju. A to je zaštita Domovinskog rata, zaštititi dignitet Domovinskog rata, zaštititi dignitet hrvatskog branitelja. I jedan i drugi grad su u svoje vrijeme dali maksimum, branitelji Sinja tijekom 1991. godine, isto tako branitelji Vukovara isto. Ono što je bitno u svemu ovome, a to je stvaranje jednog jedinog cilja, zajedništva, jedinstva svih branitelja ka jednom bolje sutra i za našu djecu, za naše obitelji i sve stanovnike Republike Hrvatske. Alki se vraćamo još pred kraj dnevnika. Prigodnim svečanim programom danas je obilježena 250. obljetnica kontinuirane opstojnosti Nuštarske osnovne škole, koja od 1970. godine nosi slavno ime Zrinskih. Trenutno ju pohađa 550 učenika, odnosno 100-tinjak manje u odnosu na 2010. godinu, što je svakako zabrinjavajući podatak. Osnovna škola Zrinskih može se pohvaliti visoko educiranim stručnim kadrom, ali i potpisom
potpisanim ugovorom o projektu energetske učinkovitosti vrijednom čak 5 milijuna kuna. Inače, povodom obilježavanja ovog značajnog jubileja nuštarskog školstva izdana je i prigodna monografija u spomen i sjećanje na sve generacije učenika ove škole, kao i vrijedne učitelje koji su obilježili brojna djetinjstva i ostavili neizbrisiv trag jednog vremena. Nuštarska osnovna škola jedna je od najstarijih u Slavoniji. Iznjedrila je saborskog zastupnika, potpredsjednika Sabora, njezini učenici bili su i mnogi heroji Domovinskog rata, ali i jedan hrvatski ban, Kuen Hedervari, a opravdano su u Nuštru ponosni i na činjenicu da je osnovnu školu Zrinskih pohađao i jedan nadbiskup. Najprije sam 4 razreda, ona prva, završio u Ceriću. Tu mi je moja učiteljica, sad malo prije smo se pozdravili i onda sam dolazio u preostala 4 razreda ovamo. I sjećam se, prvih tjedan ili dva sam išao tamo u onu staru školu kod župnoga stana. Nadbiskup Hranić naglasio je i to da je iz osnovne škole Zrinskih, koja to ime nosi od 1970. godine, ponio najljepše uspomene. I posebno sam kasnije kroz školovanje bio zahvalan nekim nastavnicima ovdje. Recimo, uvijek ću se s poštovanjem sjećati pokojnoga profesora Mladena Mihaljevića. On nam je hrvatski jezik predavao. I danas se Nuštarska škola može pohvaliti visoko educiranim stručnim kadrom. Svi su nam učitelji stručno zastupljeni. Imamo 10 učitelja koji su promaknuti u zvanje mentora i savjetnika i još 5 učitelja koji su u postupku toga promaknuća. Dakle, uistinu imamo značajan i kvalitetan učiteljski kadar. Neki su brojevi međutim zabrinjavajući. Unatrag 7 godina broj učenika pao je za 100-tinjak. 550 učenika danas pohađa osnovnu školu Zrinskih, učijuće područnu školu Marinci, uz Ceričku jednu od 2 područne škole koje djeluju pod okriljem Nuštarske. Sljedeće školske godine krenuti samo 6 prvašića. Ja sam đak ove škole, 250 godina škole, znači škola izbacila mnogo generacija. Malo je bila manja škola, ali je bilo puno više učenika za razliku nego sada, ali val će biti, daj Bože, da nam se vrate ovi što su otišli, pa da se vrate i da škola bude opet puna. Osnovna škola Zrinskih potpuno je opremljena, uređena, a još kad se riješi problem toplinske izolacije, čime će biti racionalizirani troškovi grijanja, tu smo sa gospodinom ministrom Kuščevićem potpisali ugovor i uskoro će početi radovi vrijedni 5 milijuna kuna koje će financirati Europski fond i djelomično i ministarstvo i fond za zaštitu okoliša. I bit ćemo presretni, dobit ćemo novu stolariju, novu fasadu i još ćemo kvalitetnije i bolje raditi u našoj školi. Koja je 2002. godine s ministarske razine dobila priznanje za kvalitetan rad, a iste godine osnovna škola Zrinskih postala je prva međunarodna ekoškola u Vukovarsko-srijemskoj županiji. To su samo neke važne povijesne činjenice koje su pronašle svoje mjesto u prigodno tiskanoj monografiji 250 godina osnovne škole Zrinskih Nuštar, čija su prva dva primjerka uručena monsignoru Hraniću te Velimiru Zadri, dugogodišnjem ravnatelju škole Slavljenice. Povodom svečanog obilježavanja Dana grada Vukovara, koji obiluje raznolikim programom, vukovarski gradski oci upriličili su prijem za djecu s područja grada, koja 3. svibnja slave rođendan baš kao i grad u kojem su rođeni. Na javni poziv upućen roditeljima djece s vukovarskog područja rođenih 3. svibnja odazvali su se roditelji 4 vukovarskih mališana kojima su prigodom današnjeg posjeta Vukovarskoj gradskoj upravi uz rođendansku čestitku uručeni i prigodni darovi. Dvogodišnja Vanesa Međeši, 4-godišnji Mihael Načuk, 7-godišnja Jelena Ergić i 9-godišnji Leon Pencinger, to su vukovarski mališani rođeni 3. svibnja, dakle istoga datuma kada rođendan slavi i njihov grad. Pa volim što sam rođen kad je naš moj grad i želio sam to da dođem ovdje i da se malo provedem s djecom. Da malo propričam sa gradonačelnikom i da se družimo. Doduše, ne s opravdano odsutnim gradonačelnikom, nego s njegovim zamjenikom Marijanom Pavličekom, koji je malim slavljenicima uz rođendansku čestitku uručio i prigodne darove te poklon bon u iznosu od 300 kuna.
Pa evo, imali smo čast ugostiti naše mališane rođene na dan grada Vukovara, koje slave znači svoj rođendan kao i naš grad, i evo, ovim prilikom ih darivati sa jednim skromnim darovima. Vjerujemo evo da su zadovoljni. Pitali smo im čime nisu zadovoljni, što žele da se poprave. S obzirom da su rekli da je sve okej, vjerujem da djeca ne lažu i da je to tako. Istina je i to, nije propustio naglasiti Pavliček, da je grad Vukovar s ciljem omogućavanja što bezbrižnijeg djetinjstva vukovarskim mališanima mnogo uložio u izgradnju i obnovu dječjih igrališta. Tako da evo, na preko 50 lokacija u gradu Vukovaru djeca imaju mogućnost, znači, provesti svoje slobodne trenutke, a na nama evo da im omogućimo i što lakše i daljnje školovanje i naravno stvaranje svih preduvjeta da ostanu ovdje u ovom gradu. U povodu sutrašnjeg održavanja svečane Sinjske alke u Vukovaru u organizaciji Gradskog muzeja Vukovar i Viteškog alkarskog društva Sinj u galeriji Oranžerija otvorena je izložba 300 godina Sinjske alke, a u Hrvatskom domu Vukovar pak održan je koncert Klape Sinj, i to povodom 35 godina djelovanja. Tri stoljeća duga povijest Sinjske alke pretočena je i zauvijek uvjekovječena u fotografijama. Gotovo na svakoj visoki i stasiti momci u odorama optočenim zlatom na svojim konjima. Mi smo ovdje izdvojili 30 primjeraka tih, tako da se napravi jedan povijesni pregled. Moram reći da je dio ovdje izloženih fotografija dio puno bogatijeg fundusa i da je ta izložba obišla neke europske metropole, da je bila na izložbi u zgradi Ujedinjenih naroda i u zgradi veleposlanstva u Washingtonu. A sad se može reći kako je bila izložena i u Vukovarskom gradskom muzeju, baš kao i pravi pravcati alkari u viteškim odorama. Izložbe će biti otvorene dva tjedna i svi naši sugrađani i nakon ove svečane alke u subotu moći će još jedan dana iza toga pogledati naše izložbe. Simbolično se ovih dana kaže Vukovar u Sinju, Sinj u Vukovaru, a poveznica svega navedenog je i izložba plakata Sinjska alka od 1991. do 2017. godine, kao i rođendanski koncert Klape Sinj, i to na pozornici Vukovarskog Hrvatskog doma. Ovo je posebno nadahnuće za našu Klapu u našoj velikoj obljetnici 35 godina Klape. Imamo čast proslaviti ne samo u našem gradu Sinju, nego evo i u Vukovaru. Velika je čast. Sedam nosača zvuka izvorne i novouglazbene dalmatinske pjesme, koncerti diljem svijeta. Samo su neke odrednice ove Klape, koja je veliki jubilej na ponos i čast obilježila u gradu heroju. I dnevnik je gotov. Ostanite i dalje uz Vinkovačku televiziju. Od 20 sati i 30 minuta s vama je kolegica Jasenka Kordić u još jednom izdanju emisije Tambure za dušu. Hvala što ste bili s nama i ugodan početak vikenda.